Volio bih samo da naglasim ljudima koji ovo slušaju i gledaju, razmišljajući u smeru kao pa čekaj da i ja bih htio svoju kolekciju i tako to, moraju da znaju neke stvari zapravo zašto nešto vrijedi i kako prodati te NFT-eve. Stvorila se nekako slika ko nije upućen u to. Nije to baš tako lako kao što izgleda, da. Nikako nije lako. Da. Pogotovo što umjetnost sama kao umjetnost, kao slika, apsolutno nije dovoljna da to sad generiše prodaju i tako to. Pogotovo sa razvojem ovih Mid Journey, ovih AI alata koji sad pravi nevjerovatne ili slike i digitalni umjetnosti, sve to, da. Tako da, ako žele u stvari da imaju svoju kolekciju,